međunarodno priznanje Hrvatske je bilo 15. siječnja. Podsjetit ću da tada je nakon obrambenog rata 1991. godine hrvatski teritorij bilo oko trećine okupirano i jako su teške okolnosti bile. Istaknuo bi vatikansku diplomaciju i osobni angažman Ivana Pavla II. Tada koji se jako zalagao za hrvatsku neovisnost. Nama su trebali saveznici tada u svijetu, rekao bi da velike sile nisu rado dočekale raspad bivše Jugoslavije. I za razliku od drugih zemalja u srednjoj i istočnoj Europi, Hrvatska se trebala izboriti za svoju slobodu i hvala Bogu imamo danas slobodnu državu. Međutim, osvrnuo bi se na stanje 28 godina kasnije, dakle, i treba podsjetiti na neke stvari koje nisu dobre. Prije svega, rekao bih da je naša javna uprava danas pregolema, skupa i ne na usluzi građana. Jednostavno, neki imaju puno veću korist od ovog stanja nego većine građana i prije svega mislim na političku oligarhiju i interesne skupine koje su navezane na njih. Mislim da imamo bezbroj primjera korupcije, zloupotrebe političke moći i to uz ostalom je jedan od razloga zašto sam se i osobno uključio u politiku. U ovom stanju, nakon potresa, rekao bih također da elite, pa na čelu sa gospodinom Plenkovićem, i dalje imaju potrebu držati lekcije hrvatskom narodu, pa i vama u medijima. Dok ljudi ne znaju od čega će živjeti i kako sljedeći dan preživjeti, slušamo predavanja o načelu postupnosti, što to znači, zašto službe sporo su reagirale i tako dalje. A ja ću vam sad reći svoj osobni primjer, ali nisam ja tu u fokusu, nego na 10.000 ljudi koji je 15.1.1992. godine dočekao govori. Tu noć su nas tukli, bukvalno cijelu noć. Tu noć nitko nije oka sklopio. Kad više nisu imali snage da nas tuku, naredili su nam, ja sam se zatekao u Nišu, u logoru, da legnemo na pod od pločnica i trčali su preko nas. Pucale su kosti ljudima u Nišu, u Sremskoj Mitrovici, u logorima u Glini, u Kninu, u Staroj Gradiškoj. Na desetke tisuća ljudi je tu obljetnicu dočekalo po srbijanskim logorima. Ti ljudi danas nemaju ništa. Samo na Županijskom sudu u Splitu je isplaćeno za vojni zatvor Lora, preko 6 milijuna kuna je isplatila hrvatska država. Logoraši koji su bili diljem Srbije i diljem okupiranih područja nisu dobili apsolutno ništa. To je najugroženija populacija od hrvatskih branitelja. Prosjek umiranja tih ljudi je 53 godine. Ti su ljudi prošli pakao logora, a poslije su doživjeli strahovitu nepravdu. Andrej Plenković i ova vlada, Toma Medved i svi ostali ministri, nitko ne pada na pamet da postavi to pitanje i da traži veliki diplomat Plenković, da traži diplomatskim putem odštetu za te ljude. Da dobiju bilo kakvo priznanje da su bili na teritoriju Hrvatova i Srbije i da je Srbija zapravo s tim koji je jedan kroz jedan dokazivo na svakom sudu jer nas je popisao Međunarodni crveni križ iz Švicarske, da smo bili na njihovom teritoriju. Ako nisu bili učesnici rata, kako oni to negiraju dan danas Aleksandar Vučić i sve prijašnje njihove vlade, zašto nisu otvorili vrata 15.1. kad je Hrvatska priznata i pustili nas van? Ne, držali su nas i dalje i maltretirali tu.